Rupe na putevima u Tuzli su uobičajena pojava, međutim, ovaj problem je u posljednje vrijeme sve više izražen, čega su najbolje svjesni sami vozači. Sve dok se problem ne riješi, ove rupe mogu predstavljati opasnost po bezbjednost u saobraćaju, ali i izazvati oštećenja na automobilima. Jedna od takvih je i ova u blizini stadiona Tušanj, gdje smo zatekli ekipe koje rade na sanaciji puta. No udarne rupe na lokacijama u blizini zgrade općine Tuzla, Doma zdravlja Tuzla, kod Doma penzionera, te u blizini objekta higijene, ali i na brojnim drugim lokacijama, još uvijek su prisutne. U proteklom periodu nije bilo velikih aktivnosti oko saobraćajnica, jer smanjen je intenzitet radova na svim saobraćajnicama u Bosni i Hercegovini, tako da smo i mi te poslove na neki način odložili za ovo vrijeme i ja mislim da ćemo najskorije vrijeme sve one udarne rupe koje se nalaze na našim putevima biti sanirane. Loše stanje na putevima muči vozače u skoro cijeloj zemlji, no kada je općina Tuzla u pitanju, u posljednje vrijeme sve su brojnija mjesta gdje se nailazi na udubljenja ili oštećenja. Iz nadležne općinske službe ističu da je već izvršena jedna intervencija na pojedinim saobraćajnicama. Da se zapazi da na nekoliko mjesta imamo gdje su drugi izvođači radova, odnosno investitori, načinili te prokope i nisu kvalitetno odradili taj posao. Kurević dodaje da će općina u skladu sa propisima insistirati na završetku radova, a sve to uz kvalitetan nadzor.